Draga braćo i sestre i poštovani prijatelji, i vas sve pozdravljam na ovom YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Evo, nakon lijepo provedenog vikenda u kojemu smo imali prilike zaista dakle, rasti u milosti i spoznaji i radovati se dakle, našem duhovnom zajedništvu, nastavljamo dalje sa evo, našim radnim tjednom u službi našem gospodaru. Pa evo, da započnemo onda ovaj današnji dan sa ovim proučavanjem. Tema koju, sam na to kratko ovako napomenem, tema koju trenutno proučavamo jeste spoticanje na putu. Ovo je 41. video uradak. Nastavljamo sa proučavanjem, dakle, šeste trube. Ovo je treći dio, već smo znači, kroz 9. i 10. poglavlje prošli opis onoga što se događalo pod šestom trubom. I sad idemo na 11. poglavlje. I smo evo za uvod par riječi, čisto da vidim ovoga, da možemo onda preći na taj treći dio razmatranja povijesti isto šeste trube. I kad govorimo o tom, evo ako odmah otvorimo u Biblijama, Otkrivenje 11. poglavlje, da odmah spomenem da je to poglavlje jednakih. Možda vam to sad malo ako čudno zvuči na što sad ja konkretno mislim, ali bit će vam to očito, evo kako budemo dalje nastavili ovo razmatranje, na što konkretno mislim. Naime, nakon što smo kroz razmatranje 10. poglavlja došli do razumijevanja da se Danielova proročanstva o vremenu kraja sada ispunjavaju, to nam je postavilo pozornicu za razumijevanje nekih načela kronološke simbolike. Naime, ovo 11. poglavlje Otkrivenja nam na svoj način govori da su 42 mjeseca, 1260 dana i 3,5 godine jednaka razdoblja. Zato sam rekao da je ovo poglavlje jednakih. Jel? Ovoga. Mi inače znamo, dragi prijatelji i braće i sestre, da simbolična godina ima 360 dana, a simbolični mjesec ima 30 dana. Stari zavjet nam je na neki način prilično jasno rekao da dan predstavlja godinu u proročanstvu. E, ali nam nije točno rekao koliko je duga ta godina i koliko je dug mjesec. Sad to znamo sa Otkrivenjem, jel? I posebice s ovim 11. poglavljem. Ovo 11. poglavlje nam daje i druge simbolične jednakosti. Naime, nalazimo da su dva svjedoka isto što i dvije masline i dvije svjetiljke i dva proroka, čija su imena implicirana u šestom retku, ovdje u 11. poglavlju Otkrivenja. Također saznajemo da je veliki grad, to jest Babilon, nazvan imenima Sodoma i Egipat. Pa evo, nakon ovih par riječi uvoda, da krenemo onda u ovaj treći dio razmatranja povijesti pod šestom trubom, pa idemo na prvi redak najprije. Znači, Otkrivenje, 11. poglavlje, prvi redak. Kaže ovako. Bi mi dana trska kao palica, uz riječi, ustani i izmjeri Božji hram, žrtvenik i one koji se klanjaju u hramu. Budući da je Daniel prorekao da će njegova vlastita knjiga biti zatvorena do vremena kraja, i kao što sam u uvodu rekao, zato što nam 10. poglavlje Otkrivenja pomaže razumjeti da je doista sada
Vrijeme kraja. Danilova knjiga je spremna za otvaranje. Ova knjiga, koja je također ključ za razumijevanje većeg dijela ostatka Biblije, stoga daje crkvi novu jedinicu prosuđivanja, novi standard mjerenja, otvorenu Bibliju. Iako je vrlo točno da se Danielova knjiga nije mogla razumjeti prije kraja Francuske revolucije, važno je shvatiti da je otvaranje Svetog pisma na značajan način počelo ranije u danima Martina Lutera. Sjećamo se kad smo razmatrali, jel da, deveto poglavlje otkrivenja, šesta truba, to je bio prvi dio. Konji, to jest doktrine, su bili toliko moćni, one lavlje glave, znači moćne doktrine, da su pobile čak jednu trećinu ljudi, to jest stvorile su potpuno novi segment kršćanstva, a to je protestantizam. Tako je tijekom razdoblja šeste trube crkva bila opremljena, kao što nije bila još od vremena apostola, pouzdanim mjerilom, dakle otvorenom Biblijom. To je znači ta trska koja kaže bi mi dana trska kao palica. Vidite, ova trska kao palica, znači mjerna trska poput štapa, poput vodiča za ovce. To je zapravo vrlo otvoreno razumijevanje Svetog pisma. Ovo je dio, dragi prijatelji, te poruke Filadelfiji ili šestoj crkvi, jel? Stavio sam pred vas otvorena vrata koja nitko ne može zatvoriti. I onda uz dar te palice, te mjerne trske, čujemo riječi. E sad, čije su to riječi, ko tu govori, čiji glas, da bismo znali ko izgovara te riječi, imamo dva traga. Vjerojatno je to isti glas sa neba koji se ranije čuo u ovoj šestoj trubi, naime u desetom poglavlju, u recima 4 i 8 glas, kaže, koji začuh sa neba. Vjerojatno je taj glas sam Isus kao pastir stada. Ovo je razumijevanje dakle potvrđeno kada pogledate treći redak. On kaže, gdje koristi izraz daću dvojicu svojih svjedoka. Moja dva svjedoka, jel? Znači, vlasnik mora biti ili Bog ili Isus. Prema kontekstu se, dakle, čini da je Isus najbolji izbor, jel? Da je to on u pitanju. Znači, njegov glas to kaže, ustani i izmjeri Božji hram, žrtvenik i one koji se klanjaju u hramu. Znači, Isus kaže, njegov glas, jel, ustani. To je vjerojatno buđenje crkve u reformaciji. Zatim kaže izmjeri, mjeriti znači razmotriti nešto, da vidimo jesu li znači dimenzije toga prikladne, jesu li kako treba. Znači, crkva je trebala početi mjeriti hram, žrtvenik i one koji se klanjaju u hramu. Sve je to zahtivano od Filadelfijske crkve. Naravno, papinstvo je to bacilo u vodu. Tako da se stvarno, znači, moralo sada preispitati veliki dio kršćanstva. Jel? Hram je Božji plan, ono u čemu on prebiva. Taj simbol ima mnoga značenja. Crkva je hram, jer crkva utjelovljuje Božji plan. Dakle, ovdje se od šeste crkve traži da ponovno sagleda, preispita, razmotri Božje namjere za crkvu u usporedbi sa novo otvorenom
biblijskom slobodom protestantizma. Oni trebaju mjeriti žrtvenik. To je bilo od posebne važnosti za protestante. Prije Lutera misa je bila žrtva ili žrtvenik. To je, naravno, sada bilo diskreditirano. Luterova doktrina opravdanja vjerom stvorila je novo svećenstvo vjernika, kako je on to izrazio prema njegovim riječima, svećenstvo vjernika. Koncept individualne žrtve i posvećenja bila je nova mjera žrtvenika. Crkva je također trebala izmjeriti, kaže, i one koji se klanjaju u hramu. U 9. poglavlju Otkrivenja, u recima 20 i 21, ističe nam se da stari standardi za, znači, one koji se klanjaju u hramu nisu bili prihvatljivi Bogu. Oni koji bi mu služili sada moraju stajati pred njim sa novim konceptom svog osobnog odnosa s njim. Vrlo važno. Čak i za nas danas. Idemo dalje na drugi redak. Znači, Otkrivenje 11.2. Kaže, a dvorište, što je izvan hrama, izuzmi i ne mjeri ga, jer je predano poganima. Oni će sveti grad gaziti 42 mjeseca. Ovo je jako zanimljivo. Dakle, kaže, dvorište što je izvan hrama, izuzmi i ne mjeri ga, kaže. Znači, postojalo je nešto što nije trebalo mjeriti. Dvorište. Dvorište izvan hrama nije trebalo da bude briga svetaca. Evo samo moment da vam pokažem jednu, evo, to je jedna jako važna stvar i od zapravo pomoći u razumijevanju ove sad teme koju razmatramo. Evo vidite ovdje, dakle, tabernakul, jel? kojeg smo podijelili na toj slici na dva dijela. Ovo tu je dvorište. Ova, znači, granica, da kažemo, ili razgraničenje, to je prva zavjesa tabernakula. Ovo je druga zavjesa. Znači, ovo tu, znači, nazivamo dvorište. I to predstavlja ljude koji su često tvrdili da su kršćani, znači, ajde da kažem, zvanični vjernici, ali čiji životi nisu bili potpuno posvećeni uskom putu žrtvovanja sa Isusom. Dakle, oni koji prebivaju u dvorištu nisu duhovno nastrojeni ljudi. Oni ne žive ovdje. Znači, nisu prešli tu granicu kroz tu prvu zavjesu u svetinju. Znači, svetinja predstavlja duhom začeto stanje, jel? Kršćana. Stoga ovi tu, znači, u dvorištu su, znači, tjelesni ljudi. Oni istina se deklariraju kao kršćani, jel? Ali oni su to samo po imenu, znači nominalni kršćani. Znači, kad tu kaže u Otkrivenju da onda ne mjerimo to, to drugim riječima znači ne poklanjajte im pažnju, ostavite ih na miru, ignorirajte ih što je više moguće. Znači, mi se, braćo i sestre, prijatelji, trebamo baviti samo sa stvarima u svetinji. Čini se da se Isusova usporedba o pšenici i kukolju upravo odnosi na ovu stvar u povijesti. Kada učenici pitaju hoćeš li da iskorijenimo kukolj, kako je glasio Isusov odgovor? Ne. To bi samo poremetilo pšenicu sa onim u što bi zapravo trebali biti uključeni, jel? Pšenica mora biti u svetinji, ne mučiti se sa mjerenjem dvorišta. Ovdje piše, jer je predano poganima.
to jest onima koji, kako kaže Otkrivenje 3.9, koji kažu da su židovi, ali nisu. Mi to isto znamo iz proučavanja Biblije. Židovi u Otkrivenju simboliziraju kršćane, prave kršćane, a pogani pak vjernike koji su, znači, koji nisu došli do točke u kojoj ih Bog može prepoznat kao prave židove, kao duhovne židove, kao prave kršćane. Ti pogani. Oni, međutim, imaju svrhu u Božjem dijelu. To se ovdje vidi u ovom drugom retku. Koja je to svrha? Kaže, oni će sveti grad gaziti 42 mjeseca. Znači, ovaj redak pokazuje da im je, znači, dan sud praktički, da izvrše dijelo gaženja nogama svetog grada, da gaze sveti grad tijekom 42 mjeseca. To je tih 1260 godina koje su završile 1799. godine naše ere u, dakle, vrijeme kraja, kada počinje vrijeme kraja. Ja? I tako, vidite, onda imamo, prijatelji i braćo i sestre, dvije klase u kršćanstvu. Isus ih je nazvao pšenica i kukolj, Daniel ih je nazvao vojskom i svetištem, a Otkrivenje ih, vidite, ovdje naziva kako? Ja, to je Ivan ili crkva, prava crkva, i pogani. Znači, to su nazovi kršćani, jel? Nisu pravi kršćani. Nisu došli do te mjere da ih Bog prepoznaje kao židove, kao prave židove, duhovne. Jel? A klasa ja, naravno, se odnosi na Sveti grad. Jel? Naziva se Sveti grad. Jel? Ovoga. Evo, tu ćemo sada stati, prijatelji, pa ćemo nastaviti dalje u našem idućem ovoga video uratku sa proučavanjem daljnjih detalja ovog vrlo zanimljivog proročanstva. Znači, evo, isto nekih detalja vezanih za povijest crkve pod šestom trubom.